Ja sam Ivona. A ja sam Ivana. A vi slušate In medias res, u središtu radnje. In medias res, u središtu radnje. Evo nas u još jednoj epizodi našeg serijala Što studirati. Kao i svaku epizodu do sada, s nama je još jedan gost, pa evo za početak da se malo upoznamo s našim gostom. Predstavi se, kaže nam par riječi o sebi, tko si, što studiraš i koja si godina. Evo, dobar dan, ja sam Ivan, dolazim iz Karlovca i druga godina sam preddiplomskog studija povijesti i sociologije na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Drago nam jako da si nam došao, da si pristao sudjelovati. Za početak što nas zanima, evo jesi li ti zapravo upisao fakultet koji si želio, odnosno je li ti ovaj fakultet bio, ajmo reći, prvi na tvojoj ljestvici pri upisu? Pa je, meni je ovo stvarno bio prvi odabir, jer kako sam se odlučivao šta studirati i čim se kasnije baviti u životu, nekako sam istraživao, dakle, opcije fakulteta koje bi upisao i samim time sam došao kroz razgovor s nekim prijateljima i tako po stranicama do Hrvatskog katoličkog sveučilišta i nekako, evo, čuo sam jako dobre stvari o njemu, tako da sam odlučio to i upisati. Evo, to mi je bio prvi odabir i drago mi je između ostaloga da sam to i uspio upisati kao svoj prvi odabir. A što ti je točno trebalo na maturi za upis i kako si se za maturu pripremao? I znam da na Hrvatskom katoličkom sveučilištu postoji onaj nekakav kao upisni intervju. Ne znam kako se to točno naziva, ali znam da to postoji, pa evo, uz taj intervju postoji još nešto i možda kako si se pripremao za sve to? Pa evo, na mature, dakle, izborni predmet nije obvezan, iako sam ja pisao sociologiju na maturi, a potrebna je, dakle, strani jezik A razina, hrvatski jezik A razina i matematika B razina da bi se moglo upisati, a taj intervju, to se u stvari zove taj neki više motivacijski razgovor, to je pristupni intervju, u stvari gdje mi u stvari dolazimo pred, ajmo je nazvati, neku komisiju gdje stoje profesori i onda oni nas u stvari pitaju neka pitanja, dakle tamo to je više neki razgovor, mi možemo njih pitati o sveučilištu šta nas zanima i naravno to se boduje i to onda ulazi naravno u bodove pri upisu na sveučilište. Tako da evo, nije ništa čeg bi se neko trebao bojati, previše spremati za to. Nekako, evo, budite svoji, kako vi mislite da treba odgovoriti na pitanja, ta odgovorite, evo, ništa prestrašno. Što se tiče tvoga fakulteta, odnosno tvoga smjera, možeš nam reći malo nešto više o tome? Je li to 3+2, 5+0, postoji li, ako je 3+2, postoji li nekako različito usmjerenje poslije, da možeš birati različite smjerove ili nešto tako? Znam da je tvoje dvopredmetno, pa evo malo možda i o tome pojasni. Da, evo, moje 3+2, ja dakle dio predavanja slušam sa sociolozima, dio sa povjesničarima, dakle to je podijeljeno tako da imamo glavni predmet iz povijesti i glavni predmet iz sociologije i onda imamo jedan izborni zajednički predmet i onda naravno biramo izborne predmete o tome koliko bodova nam treba, recimo nekad je više ECTS bodova za sociologiju, nekad više za povijest kako bi ostvarili uvjete za diplomski, a smjer je dakle 3+2 godine diplomskog studija. A je li onda nakon te 3 godine, odnosno kad dođeš na diplomski, je li isti smjer, znači samo dvopredmetno povijest i sociologija, ili ima nekakve razlike, možeš se nešto drugačije odabrati? Ne, nažalost još ne postoji, dakle, dvopredmetni diplomski studij, dakle ne znam da li na drugim fakultetima, ali na našem sveučilištu ga još nema. Što onda ti kad dođeš na diplomski, da li onda moraš izabrati jedno ili drugo ili? Pa mislim da, evo nisam još potpuno istražio, ali mislim da se opredijeli onda za povijest i za sociologiju, ali naravno ko želi može oba dvoje završiti. Evo, to je neka osobna. Aha. Evo sad, budući da si rekao da si druga godina, kako bi onda usporedio prvu i drugu godinu fakulteta, koja ti je godina bila teža ili možda ako si imao nekakav predmet koji ti je možda pravio najviše problema pri studiranju, evo malo nam o tome reći. Pa evo, nekako ja nisam do sada, evo kroz ovu prvu godinu, ovo malo što smo ušli ovu drugu akademsku godinu, nisam imao nekih pretjeranih problema, jer upisao sam stvarno šta me zanima, imam volje za to raditi, dakle puno čitanja, iščitavanja, evo, volja, želja, trud i mislim da je to nekako sve onda ide puno lakše.
Da, nisi imao nekakvih problema što se tiče snalaženja na faksu prvu godinu, takve nekakvih stvari? Pa evo, stvarno nisam, pošto mi imamo neke, u stvari na fakultetu, jako dobre stvari. Dakle, kada brucoš prvo upiše prvu godinu, dakle za one koji ne znaju šta je brucoš, to su oni koji upisuju, dakle, prvu godinu, dobiju svojeg mentora. Da li je to po jednoj osobi, po grupi ljudi, taj mentor, uglavnom to su neki studenti sa viših godina, koji nam onda su tu služe u stvari za svaka pitanja, znači šta god treba, šta znači ECTS, bodovi ili tako neke stvari. To je vrlo dobra stvar, jer imate nekog koji je bliže vašim godinama i onda lakše s njim komunicirate i možete ga u stvari pitati šta god vi želite. Također imamo i voditelje godišta na našem sveučilištu. Oni su u stvari zaduženi za određeno godište. Recimo mi i povjesničari, mi dva predmeti povjesničari, imamo jednog voditelja godišta i u stvari njemu se obraćamo šta god imamo, recimo problema sa izvođenjem nastave, sa nekim profesorom, bilo šta da treba, da smo nešto bolesni, bilo sad je bio COVID, šta god treba i onda on to dalje gdje treba u stvari preusmjeriti tu poruku i u stvari znaju šta treba napraviti bolje od nas. Već smo čuli za HKS i kako je stvarno student profesora odličan na tom faksu. Evo, ti nam možeš sam reći malo o tome više. Kakav je odnos student profesor? Jesu li, ono što bi se reklo, izlaze u susret i takve stvari? Pa je, evo, stvarno taj odnos student profesor je, mogu reći, izvrstan, zato što nas nema puno, upisuju nas u manjim brojevima, onda vas stvarno zapamte profesori i imenom i prezimenom, dakle ne samo kao neki lik ili tako, a i stvarno su vrlo spremni pomoći, izađu u susret kada god nešto je potrebno, recimo pomaknuti kolokvij jer ima puno, pomognu, ako recimo nešto se ne razumije na predavanju, postaviti pitanje, oni će to objasniti dok to ne sjedne, imaju i dakle svoje konzultacije, vrijeme van predavanja gdje vi možete doći još to ako nešto treba, šta god ih priupitati vezano za seminare, nastavu, šta god, tako da evo stvarno vrlo je dobar odnos taj. I svi su profesori vrlo stručni ljudi, dakle oni su, evo ja što sam primijetio, to su sve ljudi koji za svoja područja su stvarno, ajmo reći, eksperti, mogu bi se tako izraziti, stvarno jako dobro znaju svoje područje i vrlo dobro prenose znanje na studente i evo stvarno svaka pohvala. To je baš uvijek, baš sam primijetila, imali smo već do sada, evo ti si treća osoba sa HKS-a s kojom pričamo. Baš sam primijetila da taj student profesora na HKS-u je baš izuzetno dobar. Nismo do sad nijednom čuli nešto, ajmo reći, loše o tom fakultetu, tako da je to stvarno pohvalno. Kad si već spomenuo da kolokvije znaju nekad odgoditi ako je stvarno potrebno, ako stvarno pitate, možeš objasniti na koji onda način polažeš ti predmete, je li to usmeno, pismeno, preko kolokvija, ispita, malo nam o tome objasni. Znam da to uvijek ovisi od profesora do profesora, ali onako nekako u globalu kako to izgleda. Pa uglavnom kolokviji, dakle oni mogu biti, čak sam imao i neke usmene kolokvije, znači profesorica je rekla malo promijeniti, ali uglavnom kolokviji su pismeni, ovisi neki profesori 2 kolokvija, neki 4 i ti kolokviji oni nose dakle sa seminarima 70% ocjene i naravno završni ispit koji je obvezan, on nosi 30% naše konačne ocjene i naravno kroz te kolokvije i seminare mi ostvarujemo dakle mogućnost izlaska na završni ispit. Mi moramo imati kod nekih profesora 35 bodova, kod nekih 35% da bi mogli u stvari izaći na završni ispit. I to gradivo na završnom ispitu uglavnom je isto kao i na kolokvijima, ali neki puta znaju profesori staviti nešto drugo, recimo zadnjih nekoliko lekcija i neke seminarske teme, onda to uđe u završni ispit. Rekao si na početku da je tebi ovaj faks i ovaj smjer bio zapravo prvi na tvojoj ljestvici pri upisu. Kakva su, ajmo reći, onda tvoja bila očekivanja
prije upisa i sada, jesu li imao nešto što nisi očekivao da ćeš imat, pa bilo je nekako iznenađenje ili takvo što, i možda objasni zašto si se baš odlučio za HKS, a ne za, ne znam, mislim da na filozofski. Pa evo, ja sam, kao što sam već rekao i spomenuo, ja sam se dakle raspitao, jer znam već neke kolege studente sa fakulteta i u stvari ja sam prije upisa imao vrlo visoku ljestvicu, znači imao sam velika očekivanja od toga i to se stvarno i ostvarilo. Prije svega zato što je to u stvari zajednica, nije kao neki drugi gdje ima puno studenata, u stvari svakom studentu nekako ima se očekuje da ga znate, većinu ljudi znate barem iz viđenja, nekako bliski smo i tako da evo što se toga tiče i pune događanja. Evo, stvarno visoka očekivanja koja su se ostvarila. A kako bi onda, ne znam, kako bi onda ocijenio nekako težinu samog smjera tvoga na nekoj ljestvici od 1 do 10, onako nekako u globalu, težina, ne znam, kolokvija, ispita, predmeta, koliko ti okvirno treba vremena za učiti, eto kako bi to nekako... Pa evo, dobro, ja još putujem u Zagreb svaki dan, tako da je to dodatno, ali ja možda ne bi to ocijenio ocjenom, nego nekako voljom za rad, koliko ste upisali, dakle što sam već ranije pričao, šta vas zanima, ako stvarno se bavite nečim šta vas zanima, ako studirate nešto što vas zanima, mislim da tu onda nema nekih velikih poteškoća i problema, naravno treba prionuti radu, redovito i marljivo raditi, ali mislim da van ako se to sve ispunjava da onda nema nekih problema. Nemaš ono problema da, ne znam, ne možeš uskladiti nekako privatan život i učenje, ima tog nekakvog balansa, ili? Pa ima balansa, dakle ima vremena prije nego, kao što svi znamo, prije nego što počnu kolokviji tu malo više, onda kad krene sve te obaveze malo to se korigira, jel? To se sve korigira, ali sve se stigne uglavnom, ne pati privatni život. Da. Radi fakultet, stigne se. Možeš li, evo, za kraj sad malo možeš li možda objasniti kako ide način plaćanja na HKS-u? Znam da je to nešto posebno, pa evo ako možeš malo to objasniti. Pa da, evo, način plaćanja, dakle, postavi se, ima jedna tablica, dakle, studenata i oni koji su najbolji, dakle, oni ne plaćaju, ne znam, koji, mislim da 10% ili iznad nekog prosjeka oni ne plaćaju, onda se dalje postavi tablica, dakle, po uspjehu, po prosjeku i onda plaća, recimo, jedan plaća, mislim da prvi plaća 300 kuna i onda se to povećava, no mislim da je maksimalno 3,5 tisuće, tako negdje za moj smjer, nešto manje nego ovi drugi smjerovi. Mislim, malo je zbunjujuće, ali studentska služba stvarno odradi dobar posao i oni pošalju koji ste na tablici, pošalju vam osobno za vas koliko morate platiti, tako da mislim da s tim nema neke pretjerane brige da se mora preračunavati, ali i pošalju mail gdje je objašnjeno to da se možete u stvari vidjeti gdje ste i tako, da vam nisu slučajno nešto krivo izračunali i tako. Dobro su to radili. Evo, došli smo do zadnjeg pitanja našeg podcasta. Mi čak smatramo da je ovo najbitnije pitanje ovog podcasta, a to je koje ti je najdraže jelo u menzi? Pa evo, iz Express menze punjeni pileći file, pomfri i neki desert uz to, dakle da li je to neki puding, kolač, nešto za zasladiti se kasnije, to je što ja najčešće jedem skoro stalno kad sam u menzi, nekako ne može mi nikako dosaditi, to mi je uvijek naj. Da, to vas zvuči dobro. Znam da na HKS-u imaju neke planove za menzu, da je još to u planovima, ali nadamo se da će to uskoro biti menza na HKS-u, pa će biti bliže, ajmo reći. Da. Pa da, to bi bilo stvarno lijepo, jer tamo baš nije ni jedna menza toliko blizu, nije ni toliko daleko, ali nije baš ni tamo bi bilo, recimo, ako je neka rupa između predavanja, tamo bi se stiglo, blizu je, tako da to bi stvarno bilo super. Da, tako da eto, nadamo se da će to biti uskoro. Hvala ti što si stvarno došao sudjelovati, što si podijelio toliko informacija s nama i s našim slušateljima. Mi ti evo za kraj želimo svu sreću i u tom daljnjem studiranju i naravno uspjeh. Pa eto, ako ti imaš što za reći još za kraj, neki savjet možda dodatni za ove koji upisuju. Pa evo, ja sve pozivam koji žele, dakle, da je stvarno dolaze u jednu dobru sredinu gdje, dakle, mogu intelektualno rasti i razvijati se
još naravno uz to mogu i taj svoj element vjere mogu rasti, dakle i u vjeri ako im je to cilj, tako da evo sve pozivam koji su zainteresirani, dakle mi imamo smjerove psihologija, komunikologija, sociologija, imamo dakle teološke znanosti, novi smjer, dakle sa KBF-om, teoloških znanosti i povijesti ili sociologije, imamo dvopredmetni povijest sociologije, imamo dakle sestrinstvo i medicinu, tako da stvarno imamo dosta smjerova, iako je sveučilište evo još relativno mlado sveučilište i ono dakle još raste i razvija se, još će se razvijati, tako da evo pozivam sve koji žele da upišu, naravno mogu vidjeti i na stranicama od sveučilišta, šta god ih zanima, dakle ima od povijesti, studija i nastave, kako se organizira diplomski rasporedi, koji su predmeti, tako da evo sve se i tamo još može vidjeti ako ja nešto nisam rekao. Da. To je to. Evo još bi za kraj htjela napomenuti da svi oni koji imaju nekakvih dodatnih pitanja za nas ili za Ivana, da nam se mogu slobodno javiti putem našeg maila ili putem Instagrama, pa ćemo vas mi nekako preusmjeriti ka Ivanu ili odgovoriti na vaše pitanje što bolje možemo. I to bi bilo to. Do slušanja i bye!